S loptom, ali na posve drukčiji način od naših profesionalaca, igraju se zagrebački dečki. Oni su u Hrvatskoj počeli s freestyle nogometom, relativno novim trendom među mladima. Sanja Čatipović. Ovako to izgleda na početku, no malo dobre volje i slobodnog vremena čine čuda. Dobro, je li ovaj freestyle zapravo žongliranje ili o čemu se radi? Definicija freestyle nogometa je izvođenje trikova sa svim dijelovima tijela. To što ljudi nazivaju žongliranjem, to je puko održavanje lopte u zraku, ali freestyle nogomet se vrti sve oko trikova. Koliko si najduže vježbao neki trik? Mislim da je to bilo, znači ovo osnovno around the world, tjedan dana, tako ne, možda više biti do negdje 2-3 tjedna. Koji tad mislim to činilo kao nemogući trik za izvest. Spominje se da je to Maradona kao prvi napravio. Većina freestylera je mislila da je Maradona to prvi izveo, ali vjerujemo da su to znači, još ljudi u cirkusu radili puno prije nego nogometaša. Okidač ovog sve popularnijeg sporta bile su reklame proizvođača sportske opreme. Vrlo brzo klinci diljem svijeta počeli su kopirati atraktivne poteze nogometnih zvijezda, ali i izmišljati svoje. Trikovima su davali imena, a snimkama preplavili internet. Jeste pokušali kad zaraditi neke novce pokazujući ljudima što može? Da, evo baš sad na Krku. Onda smo stali na rivu i radili smo tako finte i ljudi su se okupili i da, zaradili smo dosta. Negdje pola sata 300 kuna, tako, 300 kuna. Ovaj 20-godišnji Zagrebčanin nedavno je na jednoj internetskoj stranici dospio među 20 najboljih freestylera. Freestyle ili nogomet? Freestyle. Treba mi samo, na primjer, mogu kad god hoću i treba mi puno manje mjesta i vremena i više uživam u tome. Riječ je o disciplini koja je nastala na ulici, stoga se ne svodi samo na vještine baratanja loptom u zraku, već uključuje i driblanje. Gotovo svi igrači su počeli ovako igrati. Stavimo dva kamena na ulica i idemo dalje, samo igram. Koliko je bitna zapravo ta tehnika u nogometu? Mislim da je tehnici ti si dobi. Kad si rodi, onda to svaki ima, ti samo može nešto popraviti neko. Meni je najviše bitno trekanje. Freestyleri pak tvrde da je u svladavanju trikova bitno biti strpljivi i dovoljno uporan. Kad bi iskoristio taj trik, onda bi ga mogao spojiti na sljedeći trik i tako bi mogao kombinacije neke. A to je cilj. Dečki su prošlog tjedna napokon prvi put dobili priliku pokazati što su proteklih nekoliko godina radili na ulici. Pobjednici iz svake od 49 zemalja okupit će se potkraj godine u Sao Paulu, gdje se bira najbolji freestyler svijeta. Da je ovo izvrsna stvar, ovo će biti i sljedećih godina, tako da ovo je za budućnost izvrsno. Pobjedu je odnio najiskusniji 30-godišnji Nedžad Brajić, koji je prije 5 godina ponio titulu najboljeg njemačkog freestylera. A onda je uoči svjetskog prvenstva 2006. svoje vještine predstavio Ronaldinho, dočekavši ga na aerodromu. Samo to radim, čitav život skoro. Ništa drugo i ne znam, samo to. Poštena utjeha za one koji počinju. Digne se lopta, znači staviš među nogu, digneš i eto mi izbiješ. Lopta sada ide onima koji znaju što s njom, a takvih ima i zaslužuju da ih se spomene u ovoj priči. Ovo što rade dečki iza mene, Martinho Eduardo Orige iz Brazila, radio je punih 19 sati i 30 minuta. Budući da mu lopta ni u jednom trenutku nije dotakla tlo, s tim se vremenom upisao u Guinnessovu knjigu rekorda. Idemo sada još jednom na mali odmor, vidimo se ponovno za nekoliko minuta.